Mursko Sarajevo. Hvala svim majkama koje su danas dovele svoju djecu. Hvala svim očevima, hvala svim porodicama, hvala svakom građaninu našeg Sarajeva i naše Bosne i Hercegovine koji je danas digao svoj glas za pravdu, digao svoj glas za istinu. Sarajevo je uvijek bilo na pravoj strani historije. Sarajevo se uvijek borilo za nedužne. Sarajevo se borilo za pravdu. Mi najbolje znamo kako je to ne imati vode, hrane. Mi najbolje znamo kako je kada djeca ginu. Sarajevo, kao grad koji je bio pod najdužom opsadom u modernoj historiji, ima pravo danas čvrsto stajati uz Gazu. Sarajevo, pusti suzu. Gaza jeca. Sarajevo, i tvoja su umirala djeca. Sarajevo, uz Gazu. Sarajevo za mir. Sarajevo, protiv ubijanja svake nedužne žrtve na ovom svijetu. Hvala.